pozornost za jednu posebnu stvar. Naime, na Wikipediji za ovog izvođača piše, za ovog izvođača piše kako je za vrijeme rata njegove pjesme su pomagale ljudima u teškim vremenima. Molim vas, Zlatko, Zlatko. Čekaj sam malo, Pejaković. Zlatko Pejaković, ovo ćemo morat svi zajedno pjevati. Ko pjeva? Ja, mi! Zlatko pjeva Zlatka. Zlatko. Ako nema Zlatka, Adrian i ja ćemo pjevati Zlatka. Jer Zlatko je bog. Nakon Vlade Kalembera. Ide Zlatko iz njega. Zlatko je drugi bog nakon Vlade Kalembera. Zlatko! Evo ga. Da vas digne na noge.